Velik je Bog, amen. Amen. Slava Bogu. Nekad razmišljam, Pavao kako je propovjedao da je jedan čovjek pao, ja mladić pao čak se kača. I onda su se molili da ga ožive i onda su nastavili dalje s proučavanjem. Dakle, imali su stvarno kapacitet. Ja mislim da mi možemo, imali ste rastjedati svoj kapacitet i primat poruke. Naš duh je neumoran i gladan je Boga i tako trebamo i biti. Jer nekome će kroz ovo progovoriti, nekome će kroz nešto drugo progovoriti. Bitno je da čuješ Božji glas i da te on dotakne. Danas ćemo čuti riječ koja glasi crkva puna sile Božje. Neka Bog dotakne svojom riječu naša srca. Budemo gladni njega, stvarno gladni, da stvarno gladujemo, da se ćemo Bože, trebam biti tebe, želim primiti u srce. Ja ne želim biti lijen u tome, nego želim zaista ugrabiti sa neba što ne mi poručuješ. Da niko ne vidi pastora, propovjednika, već samo mene, gospodina Isusa Krista. Dakle, njega trebate gledati, a ne Lacija, ne propovjednika, ne ako govori. Dakle, on će davati sve što treba. Netko je jednom rekao, ovih dana sam čuo, prije par tjedana, kaže ovako, u stara vremena trčalo se u crkvu i nije se išlo kući. A danas se trči iz crkve. Je li istina to? Istina. Nekada se trčalo u crkvu i nije se nikom išlo u crkvu. Imali smo dva puta dnevno u nedjelju službu i tamo su bili cijeli dan. A danas se trči iz crkve. Takva su vremena nastala. I Pavao je rekao da će biti takva teška vremena. Ali kad to gledamo, ima li crkva Božju silu u sebi? Zašto bježati iz sile vani? Zašto ne ostati u sili to, jel' tako? U Americi, u SAD-u, znate, Amerikanci vole statistiku. I uvijek vole davati neku statistiku i sada Barna Research Group, to je ta organizacija koja dakle, analizira kršćanstvo u svijetu, kako se događa što i što, i rekli su ovako, u posljednje vrijeme evanđelski kršćani ne svjedoče uopće nikom. Ne govore vam, općenito stanje, ne kaže niko, jedan veliki broj, postotak, ne govori više evanđelje ljudima da se spasi. Vidite koje su vremena došla, kako je hlađenje došlo, kako i ovaj COVID i ovaj rat i sve to, toliko je zaokupiralo ljude, ljudi su zaboravili najvažniju stvar. Što je zadaća nas koji smo ovdje na zemlji? Osim da budemo zajedno, što bi se rekla da budemo obitelj, zadaća je da što više ljudi spasimo. Ne smijemo šutjeti, jel? Ne smijemo šutjeti, ali ako sila Božja nije u crkvi, mi nemamo ni snage, nemamo ni potrebu ikome govoriti, jel, o spasenju. Je li crkva ostala bez sile? Ja govorim općenito, ne kažem samo dar milosti, nego općenito. I mi ne trebamo slijediti trendove, ako se nešto događa tako, nemojmo slijediti trendove. Mi ovdje zajedno tražimo Božje lice. Ako neko neće, mi hoćemo. Crkva dar milosti hoće, amen. I hoće sa Bogom ići u njegove sili i snazi, amen. A ne u ljudskoj mudrovanju i ljudskoj snazi, ne, nego u Božoj sili. Zato moramo ti tu glad, da gladujemo, da tražimo Bože daj, hoću to još i usmjeravam se prema njemu. To je moja strast, moja želja da budemo puni Božje sile, amen. I da se to vidi. Da tome niko ne treba pričati, nego da mi to vidimo da je tu sila i snaga Božja. Tako? Se očituje snaga Božja. Jer, gdje je ljubav prema Bogu? Ljubav prema Bogu je prva zapovjed, je tako? Trebamo tu zapovjed vršiti. I sad, ovaj svijet nama nudi i dalje prijateljstvo, tako? I dalje hoće da se družiš, da budeš opet svjetovan. Naravno, znamo ko stoji iza toga, Sotona stoji iza toga, zavodi djecu Božju da se vrate nazad u svijet. Nude se razne zabave, razne igraške, razne, što ja znam, što, želje, požude i hoće povući nazad u svijet, zavesti u svijet. Ako postaneš prijatelj svijeta, šta kaže Božja reč? Postaneš neprijatelj Bogu. Ne možeš biti prijatelj jednog i druga. Ne kažem prijatelj prema ljudima i svijeta, njima trebamo biti prijatelji jer želimo im spasenje, nego svjetovnosti, ovog svjetovnog sistema razmišljanja. Ne govorimo o duhovnoj stvari. Jel? Znate da prijateljstvo ima svoju cijenu? Evo recimo da uzmemo prizemni jedan primjer. Znaš jednog čovjeka,
imao nekog neprijatelja, tako? A ti se sprijateljiš sa njim. Što misliš, što si dobio sa prijateljem? Neprijatelja. I neprijatelja, tako? Jer njegov neprijatelj postaje tvoj neprijatelj, tako? On te mrzi jer si prijatelj njegov. To vam je uvijek, ne možeš sa svima biti prijatelj. Ne možeš, tako ne možeš biti prijatelj sa Bogom pa da budeš prijatelj sa svjetovnošću, ne možeš biti. Prijateljstvo ima cijenu, moraš nešto žrtvovati, nešto moraš dati na žrtvu, kažeš ja, bez obzira na sve, ja ću biti prijatelj Boži. Prijatelj Isusov, pa makar koliko me to koštalo. I znate što? Imat ćeš puno neprijatelja. Ali, naš stav srca nije da mrzimo te neprijatelje, nego kaže Isus, ljubite svoje neprijatelje. Budite moji prijatelji, ali ljubite svoje neprijatelje. Ljubite sve ljude na ovom svijetu. Sve, baš ako oni koji vas mrze, njih ljubite. Jer samo ćete dobrim pobijediti zlo. Zlo i zlo samo povećava zlo. Dakle, gasimo to zlo sa svojim ljubavlju koju imamo. Tko hoće živjeti pobožno, što kaže Pavel Timoteju? Tako je. 2 Timoteja 3.12. A i svi koji hoće pobožno živjeti u Kristu Isusu, bit će progonjeni, dok će zli ljudi i varalice, ujedno zavodnici i zavedeni, napredovati iz zla u gore. Amen. Dakle, ako odlučiš u Isusu Kristu živjeti pobožno, bit ćeš progonjen. To ti neminovno ide. Po tome možeš prepoznati da si dovoljno vruć da bi bio progonjen. Ako si mlak i kompromisan, nećeš biti progonjen. Nećeš uvijek podesiti stvari, samo da ne doniš progonstvo. Ako si stvarno prijatelj Isusom, stvarno prijatelj istine i želiš da ljudi čuju što je Isus rekao, onda će biti progonjen. Jer Isusa su mrzili zbog onog što je On rekao. A mi ne propovedamo svoje evanđelje, propovedam Lacijevo evanđelje, Lacijevu ideju o evanđelju, nego Isusovo evanđelje i ono što je On dobio, dobit ću i ja. Dobit ću ja po sebi, ali nema veze. Zašto nema veze? Jer znam da je evanđelje sila Božja za spasenje. Amen. Za spasenje moje i tvoje. Ja želim da ljudi to čuju. Dakle, prijateljstvo s Isusom ima svoju cijenu. Imat ćemo puno neprijatelja, ali ne zato što mi njih mrzimo, nego će nas oni zamrziti zbog istine. Isprovocirat će ih. I nemojmo ublažavati to, jer moraju biti nečim provocirani, jer to je buđenje. Buđenje iz duhovne smrti. Mene kad je baka budila ujutro šaptom, a ti zakasnit ćeš u školu. Ušao sam u to trenutku mrzio, htio sam kriknuti, viknuti, šta me budi? Niko ne voli da ga se budi, a tako? Svima nemo lijepo, da se naspavamo, ragam se probudimo i sve ostalo. Kad nas neko budi, bolje neka bježi od nas. Tako je mi. Kad nekoga duhovno budimo, ne ga iritira. Jer mi mu govorimo, grijeh tvoj te nosi u propast. Co što ti mene ovo ne, jel? Mi trebamo to raditi, ne smijemo tu oštricu maknuti, jer neće biti. Mi sa ljubavlju to kažemo, ne sa osudom, ali čovjek doživljava kao da je to neka osuda. Treba objasniti, čovječe, to ja, tako sam ja prošao, pa vidi me sad. Trebaš i ti kao ja. E sad, što bi bilo to jako važno u današnje vrijeme, u odnosu na što sam rekao na početku, da malo ljudi svjedoči u Americi, sad ne znam, drugim krajima svijeta probuđenje, to je druga priča, jel? Može Europa biti isto tako kao Amerika, ista stvar, jel? A drugi krajevi svijeta imaju probuđenje. Što treba biti izvor sile Božje u jednoj crkvi? Ja vjerujem da i vi isto mislite, Isusov križ treba biti centralna stvar naših propovjedanja i naše vjere. Isusov križ. Od toga počinje sve. To je križanje, raskršće mog životnog puta gdje sam krenuo drugim pravcem. To me okrenulo jednom drugom pravcu. Dakle, tu se prelomilo, tu se, da kažemo, promijenila moja povijest i moja budućnost. Imao sam jednu budućnost, kao što sam slušao jednog brata kako je rekao, pa nikoga Bog ne šalje u pakao. Ljudi se već rađaju na putu za pakao. Oni idu prema paklu, izgubljeni su, je tako? Niko, oni sam idio tim putem, ali mi dolazimo, kažemo, nema isto u pravcu, pogledaj na križ, okreni drugom pravcu. Mi skidamo sa tog puta, je tako? Jer svi su grešni rođeni. Dakle, centralno stvar je Isusov križ.
Apostol Pavao, kad je išao u Korint, Korintsku crkvu i pisao je, ovo je već njegova druga poslanica i treća, ali mi smo je nazvali prva poslanica pa druga, jer prva je izgubljena, ne znamo gdje je. Pavao u toj crkvi gdje je bilo puno duhovnih darova, gdje je puno djelovanja duha bilo, dakle, karizmatski je bilo pravo, jel? Ali on je podsjećao na jednu stvar, centralnu stvar. Kaže prva Korinčanima 1.17. Jer Krist me nije poslao da krstim, nego da propovedam radosnu vijest i ne u govornoj mudrosti, da ne izgubi snagu križ Kristov. Znači, snaga križa Kristova ne smije se izgubiti. Kako je Pavao na to pazio? On je bio vrhunski farizej, učitelj, Gamalijelov nasljednik, dakle top u židovstvu, i on je bio elokventan, znao je poučavati sve, dakle on je bio vrhunski poučavatelj, ali nije htio tim putem donijeti radosnu vijest da ne bi zbog govorne mudrosti izgubilo snagu križ Kristov. Nego šta je radio? Govorio je o križu. Bez nekih razlaganja mudrosti, jel? Mudrovanja i tako. Govorio je o križu Kristov. I to ih je spasilo. I to vam podsjeća na njih. E sad, je li križ Kristov izgubio snagu u ljudima, pa su ljudi prestali svjedočiti? Sad pitam i sebe. A ti se trebaš pitati za sebe, ne pitam ja tebe, ti trebaš sebe pitati. Je li Kristov križ izgubio snagu u meni, pa sam prestao svjedočiti? Pa sam prestao govoriti ljudima o spasenju? Što je to zatrpalo moj izvor? Ima neki poklopac koji je pao na njega? Ili možda neko opterećenje, boli, razočarenja ili izobilje, što god? Šta je otežalo moje srce? Jer ako prestajemo svjedočiti time, se ostaje bez Božje sile u životu i živi se kao sav ostali svijet. Nema razlike. Pavao u Kristu je propovjedao raspetog Krista. Kaže u drugom poglavlju od 1 do 5. I ja, kada dođoh k vama, braćo, da vam navijestim svjedočanstvo Božje, ne dođoh s visokim govorom ili s mudrošću. Da te ponovno kaže, jel? Jer ne držak zgodni među vama išta drugo znati osim Isusa Krista i to razapetoga. I sam vam se pokazah slabim, bojažljivim i drhtavim. Moja riječ i moje propovedanje nije se sastojalo u uvjerljivim riječima mudrosti, već u očitovanju duha i snage, da se vaša vjera ne oslanja na ljudsku mudrost, nego na Božju snagu. Znači, propovedao je evanđelje, pokazivanje duha kako, i kroz molitvu, kroz iscijeljenja, znakova čudesa, jer tako je djelovao, a ne kroz govornu mudrost, način kako je se izražavao, kojim intelektualnim riječima, ne. On je to mako sa strane, da se ljudi oslane na Božju snagu. Znate šta je danas u ovom svijetu zadivljujuće? Kad je neko vrlo, vrlo pametan, inteligentan. I onda ga se hvali kako je on učen, koliko on fakulteta ima, koliko on inteligentan i sve ostalo. To može zavesti ljude, jer taj jako inteligentan čovjek može biti jako pokvaren čovjek. I praviti drugi, a ti se zaveden njegovom obrazovanošću, a njegovim odgojem će se razočarati. Dakle, nije stvar uma koliko neko zna, nego kakav je čovjek iznutra. Dakle, Pavao je htio da se ljudsko srce osloni na Božju snagu. Vjera da se osloni na Boga, na Duha Svetoga. I to zato je propovedao križ Kristov. Križ Kristov, kad se govori o križu Kristovom, ono mene ponižava, a ne uzvisuje. Zašto? Ako je meni trebao križ Kristov, to znači laci grešnik si. Zgriješio si. Moraš priznati, ponizi se, priznaj da si grešnik. Da ako se ne poniziš, ne možeš ni priznati križ, da križ se odnosi na tebe, tako? Križ govori o mom grihu. Sam ja pao. Ja trebam spasenje, trebam obnovu, trebam novi život. Zato križ Kristov ima silu i snagu da promijeni čovjeka. Jer to je korijen. Neki kažu ljudi, to je stara izreka, kaže vuk dlaku mijenja, ali čud nikada. A ja jednu kažem, ali Krist mijenja i čud. Mijenja nutrinu čovjekovu i promijeni i karakter. Jer prostajemo sve više slični Isusu Kristu, tako? Oblikujemo se prema njemu. Dakle, tvoja narav se mora mijenjati ako si upoznao Krista. Ako je sila križa u tebi, onda ćeš se uvijek mijenjati.
Zašto Isus podsjeća svaki dan uzmite križ svoj na sebe? Zašto on kaže? Zato što tvoj križ je odricanje od sebe, ja sam umro s Kristom na križu i živim novi život. Ako ne kreneš od jutra u tom novom životu, ti ćeš se pomalo vraćati onako u svjetovni način. Jel? Zato se uvijek sjeti križa, svako jutro se sjeti križa. Onda nećeš zalutati. I sila križa će imati snagu u tebi, u tvom životu. Isus je skupo platio milosti, je tako? Milost je skupo plaćena, jer on je ispunio pravedni zahtjev zakona da bude osuđen grijeh. I on je osud uzeo na sebe, a mi smo primili milost. To je sila križa. Sila križa je bila to da otkupi nas, da potpuno svu zadužnicu našu uzme i da bude pribijeno na križ. Je tako? Sav naš dug je na Isusa tamo. Pribijen. Sva lista, svega čega se možeš sjetiti, svih grijeha, sve je to sa Isusom zakucano na drvo i tamo i ostaje. A ti ideš dalje, u novom životu. Dakle, milost je skupo plaćena. A ti i ja smo primili izobilnu milost. Sve nam je oprošteno. Sve ti je oprošteno. Nijedan grijeh ti neće biti naplaćen. Sve je pokriveno. Isus je savršena žrtva, Isus savršeno prašta. Savršeno odnosi sve. Ti si potpuno slobodan od grijeha. I ako te danas bilo koji grijeh zavodi, znaj, slobodan si od grijeha, ne moraš ga činiti. Odbaci, ostavi. Možeš biti slobodan, ne moram ni ja staviti ruke na tebe da se oslobodiš. Možeš ti reći u Isusovo ime, neka dragocena krv me opere od ovog grijeha, odbacujem, odričem se toga, ne treba mi. Dakle, to križ Kristov je donio, tu izobilnu milost, da smo potpuno slobodni. I zato kao djeca Božja imamo slobodan pristup, je tako, snagom krvi Kristove, kroz tijelo kao kroz zasor, ući gdje? Pred tatu, pred prestolje milosti, je tako, u svetinju na svetinjama. I to ne na svetinju svetinjama kao rukom činja napravljeno u Jeruzalemu što je bilo, to je bila tek slika prave svetinje koja postoji gore. E tamo mi u duhu svaki put ulazimo kad slavimo Otca. Je vjerujete to? Vjerujem. E to nam je Isus otvorio. To je snaga križa. Bez križa nema Kristovog tijela razapetog, nemaš zastor kroz koji moraš proći i nemaš krv koja te pere od grijeha da ne bi umro tamo u svetinji na svetinjama. Kao što se događa nekim velikim svećenicima u svetinji na svetinjama jednom godišnje da su poginuli jer nisu bili potpuno očišćeni. A mi nećemo poginuti pred Ocem jer krv Kristova je na nama. Mi smo poškropljeni krvlju Kristova. Zato Kristo, snaga Kristova križa mora uvijek biti sa nama, u nama. Uvijek moramo se držati te snage. Ono nam je donijelo krv koja nas pere od grijeha, dalo nam je ime pod kojim nas ima spasiti i u to ime možemo činiti čudesa, možemo činiti. Tako? Primili smo Duha Svetoga zbog križa Kristova. Dakle, to je sve što sadrži Božja sila je svemu tome. I to je tebi i meni dano kao dar, jer smo se mi poklonili Bogu. Nekada sam razmišljao, što je ono tako nešto, gledam ove filmove neke, sam vidio neke inserte i jedan je čovjek rekao ovako, kad su neki mladići napravili nešto loše, on je rekao, ovi mladići ne znaju kako je to opasno, ako se ovako s nepoštovanjem ponašaju u zatvoru, ode glava. Tamo se nepoštovanje kažnjava smrću. Ovdje vani prolaze, ako ne poštuju stav, ne poštuju ovo ono. A kad završu u zatvoru, ostali kriminalci ga srede, ako ne pokaže poštovanje. Se mislio, zašto je tako to važno? Nije poštovanje vrijeđa čovjeka, je tako? Šta mislite, kako vrijeđa Boga ljudsko nepoštovanje? Nepoštovanje njega kao Boga, ako poštaš njega kao Boga, vršiš njegovu riječ, slušaš ga, slijediš ga, držiš ga za svojim Bogom, primaš križ, primaš Isusovu žrtvu, jer ga poštuješ, jel tako? Zašto će biti ljudi kaženi? Jer ne poštuje ništa što je Bog za njih napravio. Zato će se izgubiti. Koliko je to bitno poštovanje prema Bogu? I sad, prijatelji križa postaju neprijatelji svijeta. Mi smo neprijatelji svijeta
Jer križ je direktan govor o grijehu, a svijet tu temu ne voli. Svijet ne voli temu kad ti progovoriš o grijehu. Dakle, odmah smo na dvije strane. Koliko god mi njih uvjeravali da smo mi njihovi prijatelji, želimo im dobro, ali to ih dira. Ali molimo se, puno se trebamo moliti da oni jednostavno dođu do tog stanja da kažu, bija u pravu si i meni treba ono što ti imaš. Neće to biti odmah. Nemojte biti instant kršćani. Nećemo. Puno toga treba uložiti jedno prijateljstvo, jedno druženje, razvijati prijateljstvo, njegovati da bi mogli progovoriti evanđelje. I da oni mogu vidjeti na nama da mi to imamo. Ja? Ne samo da pričamo, nego da vidi. I sad ima jedan dio koji je apostol Pavao pisao, ali ovo se odnosi sad na kršćan. Filipljanima 3:16-4:1 kaže ovako. Ali što smo postigli, to isto pravo proslijedimo. Braćo, svime zajedno nasljedite i pažljivo motrite one koji žive prema primjeru što vam ga mi dajemo. Mnogi naime, o kojima sam vam često govorio, a sada sa suzama govorim, žive kao neprijatelji križa Kristova. Njihov je svršetak propast, njihov je Bog trbuh, njihov je ponos u njihovoj sramoti. Oni misle samo na zemaljske stvari. A naša je domovina na nebesima, odakle i spasitelja postojano očekujemo, Gospodina Isusa Krista koji će prema djelotvornosti kojom može sve podložiti sebi, preobraziti naše bijedno tijelo i učiniti ga jednakim svome slavnom tijelu. Zato moja ljubljena i vruće željena braćo, moja radosti i moja kruno, ostanite ljubljeni tako čvrsto u Gospodinu. Apostol Pavao ohrabruje sve i nas ovim da ostanemo čvrsto u Gospodinu. Da smo željeni, da smo voljeni, ostanimo tako. Jer kaže, nekada sam vam se hvalio sa nekom braćom i sestrama, a sada sa suzama njemu govorim. Ostavili su silu križa. Kaže, postali su svjetom. Šta kaže za njih? Njihov je Bog trbuh. Samo ono, use nase podase. Njihov je ponos u njihovoj sramoti. Oni misle samo na zemaljske stvari. Postali su potpuno svjetovni, tjelesni. Kaže, žive kao neprijatelji križa Kristova. Kako živi prijatelj križa Kristova? Mijenja se, vidi se poniznost. Stalno se mijenja, postaje bolji. Ima punje ljubavi, punje radosti, svih plodova koji tu ima. To je prijatelj križa. Onaj koji postaje svjetovan, napustuje silu križa. Napustuje. Ne dao Bog da iko to napravi među nama. Ali on kaže, nasljedujte dobre primjere i ostanite prijatelji križa. I onda će nas dočekati to da dolazi Isus i preobrazit će naše tijelo i onda je završeno za svim pričama. Ali više nema problema. Dakle, neki su čak, kako kaže u Hebrejima, ostavili su početi nauku o Kristu i umjesto da su ušli u dubine, oni ostaviše i vjeru i otišli u svjetovnost. Jel? Dakle, nikada, koliko god daleko išli sa poučavanjem, sa naukom biblijskom, Kristov križ ne smijemo nikada pustiti. Govor o Kristovom križu nikada. Poznati propovjednik Charles Haldon Spurgeon, koji je nazvan prince propovjednika, on je rekao, prijatelju moj, ako svoj propovjedi ne spomeneš Krista, onda odi doma i bavi se nekim drugim poslovima. Jer bilo puno propovjednika, o svemu se propovjedalo, a Krist se nije ni spomenuo. Dakle, a naš posao je što? Da slavimo Isusa Krista, našeg Gospodina. Tu je naš, tu je zbog toga smo tu. Tu smo se skupili da bi bili s njim, da bi se radovali i da slušamo o njemu, tako, da učimo o njemu. I tko je taj, dakle, prijatelj Kristova križa koji uzima danomica? Dakle, križ i slijedi Isusa. Kako će biti crkva biti puna sile Božje? Tako što će govor o križu uvijek biti dio našeg sastanka. Uvijek dio nas. I osobno, privatno i zajedno. Govor o Kristovom križu mora biti. I hajmo, braćo, okrenuti situaciju. Ako u svijetu, dakle, riječ o onom istraživanju o zapadnom svijetu. Ako zapadni svijet tone u letargiju i u mrtvilo, nemojmo se mi dati u to. Ko kaže da mi moramo slijediti takav pravac? Probudimo se, budimo i druge. Tako? Ne damo se, do kraja treba istrčati trku. Kako se trči trka? Pa u zadnjim metrima se daje sva snaga u to, je tako? Kad kreneš ono na 100 metara, početku si pun snage, eksplozija, tako?
ali zadnjih 10 metara je ono, da stignem prvi, ono zadnji atomi snage se daju, ali daje se maksimalno, daje se maksimalno, tako. Obraću sestre, dajmo se maksimalno u snazi Kristova križa, dajmo se maksimalno. On će nas mijenjati, sam naš život će propovedati u Kristu, samo kad budemo to držali. Sam naš život, ponašanje, govor, način, ophođenje će govoriti o Kristu. I nestaće svi ti tjelesni tikovi koji imamo zata, imamo neke ispade i ovono. O kad kažu, mi se znala si navrutiti se na braći i sestre, svi smo se znali navrutiti na braći i sestre, tako? A to je stvar familije. U jednom pitanju ima svega, tako? Posađu se pa se izmire, samo dobro si rekla, zašto tako dugo treba ovdje da se izmire, a u tjelesnoj, u našoj prirodnoj obitelji ne treba tako dugo za izmirenje, tako? Znači, hajmo malo to preslikati ovdje, tu brzinu. Dakle, zbog križa je potekla Kristova krv da očisti naše grijehe. To je stvorilo uvjete da sa neba dođe Duh Sveti i da se nastani u očišćenim ljudima. I tako smo primili snagu pošto je Duh Sveti došao na nas. Da Kristov križ nije se dogodio, ne bi bilo očišćenje nas, ne bi mi bili sveti hram u kojem bi Duh Sveti mogao prebivati, ostali bi u svojim grijesima. Sve povezano. Bog živi tamo gdje je sveto. Bog boravi tamo gdje je sveto mjesto. Zato su Izraelci morali svetinje nad svetinjama tako čistiti krvlju, raznim škropljenjima, raznim, ne znam, pravilima, zakonima, svega oko toga. Centralni dio hrama je bilo svetinje nad svetinjama, je tako? A mi smo hram Boži. Tako? U našem srcu živi Duh Sveti, boravi. A ne samo Duh Sveti, Otac i Sin zajedno, kaže, doći ćemo i nastanit ćemo se u vama, tako? Cijelo trojstvo je u tebi, je tako? Po Duhu Svetome. A to se nije moglo dogoditi bez Kristova križa, je prolivena dragocjena krv koja pere naše grijehe. I mi cijenimo i vrednujemo tu dragocjenu krv i tada nas pere. Kaže, kogod hoda u svjetlu, Kristova krv ga pere od svake nepravednosti. Oslobađa, tako? Ako hodaš u svjetlu, to te stalno čuva u čistoći, tako? Zato, braći sestre, hodajmo u tome, pokažimo svjetlo ovom svijetu. Budimo sol u ovom svijetu. Nemojmo obljutaviti. Budimo pravo ono što trebamo biti. Ali svako će na sebi morat poraditi. Vi ste čuli sad ovu riječ. Ali sad bi trebalo pitati pastora Bernarda, kaže da postavi ovo pitanje. Šta ste uradili sa riječom od prošle nedelje? Na lohme ste išli. Krivo su shvatili poruku. Ljudi moji. Moram priznati, ja sam bio tamo. Te večeri sam ja bio tamo. Ali. Dakle, mi smo krvno Kristovo. Nama je oprošteno, posvećeni, oprani, očišćeni, nastanjeni Duh Sveti u nama i obučeni smo u silu Božju. Brate, sestro, ti imaš silu Božju u sebi. Silu, takvu nuklearku koja nema na svijetu koja može se opisati. Koja je stvorila sav svijet. Duh Sveti preko kojeg je stvoreno, koji je digao Isusa od mrtvih, taj isti Duh Sveti je u tebi i tebe će dići onoga dana na danu skrsnuća. I to zbog Kristova križa. Kristov križ neka bude na tvojim ustama, govori ljudima o Kristovom križu. Ako ne čuju, nemaju se na temelju čega se obratiti. I nemamo pričati. Pazite, ako mi pričamo samo o Božjim blagoslovima ljudima, što doživljavamo, to još neće dovesti njih do spasenja. Pa svaki čovjek bi želio da ga Bog obasipa dobrim stvarima, bez da se mijenja u srcu, tako? Dakle, pazi šta pričaš, nije sve evanđelje što ti govoriš. Ti govoriš o tome kako si blagosloven, kako ti Bog daje ovo, daje ovo. To stoji. Bog se brine u meni kao djetetu. I svaki čovjek iz svijeta bi to želio, je tako? Prijeđi na razlog zašto? Zbog križa Kristova. E, to već znaš, pa ja sam vjernik od rođenja. Moji su odavno, jel? Odmah bježi od pokajanja. Jer bez pokajanja, bez novog života, nema ni nasljeđa. Nema ni darova, nema ni blagoslova. Dakle, govorimo ljudima početak. Odakle će dobiti sve, odakle će im krenuti novi život. A to je Kristov križ. I to je naša zadaća da dajemo pravo evanđelje
pravo evanđelje, jer ima danas na svijetu se propovjeda svašta. Svašta se govori pod evanđeljem, crkva se poučava svakakve stvari, ja slušam i ne mogu vjerovati na video šta sve čujem i vidim. Rekao, ljudi, na što trošite svoje vrijeme? Ljudi svaki dan odlaze tamo gdje ne bi trebali otići. Kristov križ je prva stvar u našem. Trebamo Krista uvijek spomenuti. Naravno, govorit ćemo drugim stvarima, Kristov križ neka bude u nama. Jer to je izvor sile Božje. To je izvor sile Božje nama pojedincima i u nama kao crkvi. Kao crkvi. Zato će križ uvijek ostati tu. Na kraju krajeva, Isus gore pred Ocem, šta je donio? Sveoprolivenu krv. Tako? Kaže, evo, otkupljena, plaćena, tako? I stvarno se može vidjeti, neko je rekao jednom da u nebu će biti samo jedna osoba koja će nositi rane na sebi. Svi drugi iscijeljeni. To je Isus, je li tako? Koji je dokaz da smo mi spašeni i otkupljeni. Amen? Amen. Mi ćemo sada u tom, ovom duhu, pristupiti večeri Gospodnjoj. I pozivam da sad baš se fokusiramo na križ Krista. Da svako zbog sebe, da sebe vidi u potrebi i da vidi sebe da je baš tim križem spašen. I da tako pristupimo večeri Gospodnjoj, jer žrtvovano je naše pasvalno janje, Isus Krist, jednom za uvijek. Jednom za uvijek, kaže. Jednom za uvijek nas je očistio, jednom za uvijek smo njegovi. Tako da evo, razmišljanje o križu Kristovom nas uvijek čisti, uvijek nas obnavlja, uvijek nas ohrabruje. Jer to nije nama na osudu, to je nama na spasenje, to je radosna vijest. Amen? Da. Haleluja. Kao pozivam da ustanemo zajedno. I možete vidjeti da ćemo pjesmom.